Grad Sisak, prema svemu sudeći, uskoro bi trebao dobiti novo privatno veleučilište. U vrhunski opremljenom prostoru veleučilišta, koje se nalazi u Celjakovoj ulici, predstavljen je cjelokupni projekt veleučilišta koje će biti otvoreno u Sisku i Petrinji. Osnivač veleučilišta je obrazovni centar Kotva, koji već 5 godina priprema cijelu dokumentaciju za Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa. Kako su ispunili sve uvjete za dopusnicu ministarstva, još se samo čeka i potvrda kako bi se moglo i službeno krenuti u prvu studentsku godinu. O kojim se studijima točno radi, rekao nam je sam osnivač Rašid Zuko. Ispunili smo sve uvjete koje su potrebiti da bi se mogla zatražiti dopusnica za otvaranje veleučilišta. Mi smo tražili smjerove stručni studij prehrambene tehnologije koja će biti vezana uz Gavrilović, jer smo od gospodina Đure Gavrilovića dobili potporu da koristimo njegov mikrobiološki laboratorij za sve studente koji se budu upisali u stručni studij prehrambene tehnologije. Sljedeći program je stručni studij prometa koji bi bio u Petrinji. Sljedeći studij je stručni studij upravnog prava koji bi se odvijao ovdje u Sisku. Cijeli projekt veleučilišta nastao je na osnovu studije prema kojoj je utvrđeno da oko 2000 mladih iz Sisačko-moslavačke županije svake godine završi srednju školu, od kojih njih oko 100 do 150 zbog želje za visokoškolskim obrazovanjem svoju sreću traže u drugim gradovima Hrvatske. Upravo iz tih razloga želja osnivača da mladima omogući visoko obrazovanje ili dodatno educiranje u njihovoj županiji. U planu su također i drugi studiji. U pripravi su 3 studija, stručni studiji medicinskih sestara, stručni studij zaštite na radu i stručni studij menadžment malih i srednjih poduzetnika. U novo opremljene učione uložena su i znatna sredstva. Svake godine bi upisivali 150 studenata u redovnoj nastavi i 150 studenata u izvanrednoj nastavi. Dolazak novih studenata u grad pozdravile su i gradske vlasti koje su za potrebe rada veleučilišta postavile u blizini i autobusne stanice. Grad Sisak je, kao što ste sami čuli, bio jedan od onih koji su od samog početka podupirali Kotvu u ovome što sad postaje zapravo jedan krajnji projekt skoro već dovršen, a to je veleučilište u gradu Sisku. Prema tome očekuje se svaki dan da ministarstvo da dopusnice, što znači da imamo dobru vijest za sve naše mlade sugrađane. Činjenica je da je dr. Zuko, njegova firma, dakle zapravo jedna privatna ili pravna osoba, kako god hoćete, uspjela zatvoriti i stvoriti financijsku konstrukciju, uspjela je naći klijentelu, dakle zainteresirane osobe, i nema razloga da ne vjerujemo, a grad Sisak to podupire zapravo na sve moguće načine, da će krajnji cilj biti ostvaren. A on je da 2000 mladih ljudi koji nam sad odlaze u županiju školovati se negdje drugdje, ostane u gradu Sisku ne samo na školovanju, nego da jedan dobar dio njih nađe i posao u toj svojoj struci. Odgovor iz ministarstva u veleučilištu se nadaju dobit će do kraja mjeseca lipnja, jer prema planovima trebalo bi se krenuti s upisima u prvu akademsku godinu.